gospodin Bulj će malo replicirati. Hvala lijepo. Najprije ovaj prvi dio da je kolega Borić imao najbolju raspravu, ja sam suglasan, to sam rekao kroz repliku, sve argumente iznio koje mi iznosimo u Ustavnom sudu, doslovno samo što nije rekao završnu rečenicu, koju ja često ponavljam, to zvi riči ukinuti Ustavni sud. Znači, apsolutno je podržao sve naše argumente, to je, evo, jedna konstatacija. Druga je vrlo bitna također, kako su uspjeli Borić i ekipa, Branko Bačić, kako su uspjeli uvući oporbu u ovaj svoj mlin. To je vrlo specifično kako su uspjeli i navući na tanak led i sve se koprcaju kolege iz oporbe, ne znam kako izaći. To su vrlo dvije bitne stvari. I treća stvar, kako, recimo, moje kolege, Deuri, Đakić, hrvatski branitelji, podržavaju ono ustavno, osnovno pravo, pravo referenduma, jer je Ustav, jedino je Bog iznad Ustava, a ovim se temeljno ljudsko pravo, to jest temeljno osnovno hvala. Pravo na referendum, na izravnu demokraciju ukida. Gospodin Bulj, hvala vam. Imate povredu poslovnika gospodina Deura. Povreda 239, vrijeđanje zastupnika. Gospodine Bulj, ono što tebi nije jasno, vama, meni je jasno. Vi vjerojatno jedan dan od Raspudića, od Milanovića, dobivate poente, svaki na svoj način, malo mijenjate, smjenjujete Petrova i Grbaju, malo stavljate Raspudića. HDZ je stabilan, koncezan i... Hvala lijepa. To pogleda. Bila je replika, ide opomena. Gospodin Miro Bulj, povreda poslovnika. Hvala lijepo. Kolega Deur je povredio članak 238, jer jednostavno je ovo vrijeđanje, ovo je ponižavanje zastupnika, omalovažavanje. Da, vi ste nabrojili te ljude koji se nabrojili, ne znam koga, Milanovića, Raspudića, ali bar ste zaboravili četnika Vučića, kojega ste se vi poklonili, kojega ste doveli gore hrvatsku vojsku mu postrojili. Vi kao savjetnik tada za branitelje. Jel vas to savjetovao možda Pupovac kad bi u Bačkoj Palanci na sastanku sa četnikom Vučićom? Hvala, hvala lijepa. Evo, rekli ste ono što ste imali, sad ću ja reći što ja imam. To je treća povreda poslovnika sa oduzimanjem riječi o ovoj točki dnevnog reda. Nemojmo, molim vas, ako sam oduzao riječ, šta, za povijest? Izvolite. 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 Izvolite, izvolite. Ja nemam pravo vam oduzeti riječ. Bulj, vi cijelo vrijeme koalirate sa ljudima sličnim Vučićem u raznim županijama, koalirate na svoj način i sami ne znate s kim koalirate, od Šibenske županije, pa je dolje u Splitu, što radite je, bolje bi bilo da i sa Vučićem se vidite na kavi, jer bi vam bolji savjet dao i utopio vas ne ovo što danas radite. Hvala lijepa, bila je replika, ide oporba, ide, oprostite, ide opomena, molim, nemate pravo više. Odgovor na repliku ja imam. Kolegi, ne, čekajte, vi imate, ali sad govorimo o povredama poslovnika. Dobro. A vi ste još uvijek ovdje, imate pravo na odgovor na repliku. Kolega Bulj, ne treba hrvatskog branitelja koji je pao jako nisko i koji je istina se klanjao Aleksandru Vučiću i primao ga na Pantovčaku, ne treba ga podsjećati na te sramotne epizode u njegovoj političkoj karijeri. Ali ono što svakako treba dakle podržati kolegu Borića u ovom što je iznio dakle oko Ustavnog suda, ali ipak ćemo ga malo i kritizirati jer je iznio ovdje jednu nemoralnu ponudu prema kolegici Benčić koju je rekao kad bi podržali ove njihove ustavne izmjene da se ne bi dogodio ni referendum o braku. Tako da vidimo da kolega Borić ne samo da je veliki kritičar Ustavnog suda nego mu je žao što se dogodio referendum o braku i ponudio je dakle kolegici Benčić dakle ovu opciju da podrži ove izmjene kako se više takvi referendumi ne bi događali. Hvala lijepa, nemate više replika, ali gospodin Deur ima... Pravi gledatelji, hvala Isus, Bog, Isus, Krist, put, istina, život, evo ne znam što bi na zaključku ovog videa, na kraju moram nešto reći, evo čemu ovo vodi. Vidite, bila je 2022. godina, sada je 2024. Ništa to, znate, nije ni promijenilo se. Malo se samo oporba promijenila.
Most je ostao u oporbi, Domovinski pokret više nije oporba, koalirao je sa HDZ-om, ali je običao ovakih sličnih rasprava, prepiranja i dalje, vjerujem, i čemu to vodi, zaključite sami, vjerovatno ničemu, ali tako, moram pokloniti, znate, pozornost Bogu i samo Bogu i bit će sve bolje. Pozdrav.